Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Veronika Lipohar, učiteljica njemačkog jezika i danas ćemo se zajedno baviti temom Svjetski dan borbe protiv dječjeg rada. Od materijala koji će vam trebati za ovu video lekciju pripremite nešto za pisanje i neku bilježnicu. Treba će vam internet za pristup aplikacijama, a ne zaboravite da u svakom trenutku možete pozirati snimku kad budete nešto željeli zapisati ili se možete vratiti na nešto što želite ponovno pogledati. Ishode koje ćemo spomenuti u ovoj video lekciji su sljedeći i tiču se promicanja ljudskih prava, prava na obrazovanje, prava na rad, prepoznati važnost odgovornosti pojedinca u društvu te upravljanje informacijama, znači da i samostalno nešto potražite iz različitih izvora, te to uspješno primijenite pri rješavanju problema ili vašem prijedlogu rješavanja problema. Svjetski dan borbe protiv dječjeg rada obilježava se svake godine 12. lipnja, a ove godine je i u znaku borbe protiv dječjeg rada u vrijeme pandemije COVID-19. Vjerujem da ste svi svjesni kako smo ovu školsku godinu odradili u malo drugačijim uvjetima, ali jednako tako kako je većina vas ipak uspješno pratila ovu nastavu, a nastavu online. Međutim, ta evo, čuda tehnologije koje su nama pomogla, jedan velik broj djece u svijetu još uvijek nema. Ne samo da ne mogu pratiti nastavu online, nego uopće ne idu u školu jer umjesto školovanja moraju raditi. Pa evo, razmislimo mi, to budemo gledali u video lekciju o sljedećim pitanjima. Možete si i zapisati vaše odgovore, možete učiniti umnu mapu na ovu temu i napraviti jednu refleksiju. Voliš li ići u školu? Ako da, zašto da? Ako ne, zašto ne? I što za tebe znači nastava na daljinu? Jesi li sretni, sretnija ili uspješni, uspješnija otkako se nastava odvija od kuće putem interneta, ili više voliš ići u školu u učionicu. Sama ta mogućnost koju imaš već nije sama po sebi razumljiva, jer kao što sam već navela, velik broj djece ne može uopće pohađati školu, jer moraju, bez obzira na pandemiju, nastaviti raditi. Koje obveze imaš u svom kućanstvu osim školskih obveza? Imaš li neke obveze, možda pospremiti sobu ili neki manji kućanski zadatak koji trebaš obaviti? Evo malo razmislite o tome i koliko vam vremena oni u prosjeku dnevno uzmu. Moraš li zarađivati za sebe ili za svoju obitelj kako biste se prehranili, ili se u tvojoj obitelji zato ipak brine netko stariji? Razmislite o ovim pitanjima, možete ih i zapisati, možete zapisati vaše odgovore. Pogledat ćemo neke statističke podatke. Procjenjuje se da u svijetu radi oko 152 milijuna djece. Oni su različite dobi. Gotovo polovica, 48%, je u dobi od samo 5 ili do 11 godina. 28% ih je u dobi od 12 do 14 godina, a 24% od 15 do 17 godina. Prema spolu to izgleda otprilike ovako, 42% su djevojčice, a 58% su dječaci. Jedno to otprilike ovako izgleda, 36,1 milijuna djece uopće ne ide u školu, dok 78,3 milijuna djece radi i uz to još ide u neki oblik školovanja. Tjedno 54 milijuna djece, od kojih su 2/3 djevojčice, radi 21 sat u kućanstvu, to su barem 3 ili više sati dnevno i često su to dosta teški kućanski poslovi ili poslovi koje rade u obiteljskom poslu, znači negdje u poljoprivredi i sl. 29 milijuna radi preko 28 sati tjedno, a 7 milijuna radi preko 43 sata tjedno u kućanstvu,
što iznosi otprilike jedan radni tjedan jedne odrasle osobe u zapadnim zemljama. Podjela prema djelatnostima je izgledao ovako. 71% je zaposleno u poljoprivredi, 69% radi unutar obiteljskog doma ili posla što može i uključivati poljoprivredu, a od 152 milijuna djece, 73 milijuna djece radi po život opasne poslove. To znači da se susreću sa otrovima u svom poslu, da rabe alate koji im nisu primjereni njihovoj dobi, tjelesnoj konstrukciji, da rade na cesti, da rade teške fizičke poslove koje mogu ugroziti njihovo zdravlje ili a i njihovo dostojanstvo. Slijedi jedan vaš zadatak. Na sljedećem ćete slajdu dobiti link koji možete ili utipkati u računalo ili možete sa mobitelom ili tabletom uslikati QR kod. Dok budete gledali ovaj film, čija radnja se događa u državi Burkini Faso, zabilježit ćete sve probleme s kojim se susreću djeca koje moraju naporno raditi. U tom ćete filmu vidjeti živote dvoje mladih ljudi, od kojih jedna osoba još uvijek radi u rudniku. Međutim, vidjet ćete i drugu djecu koja neće možda govoriti, ali ćete vidjeti s kojim se problemima oni suočavaju. Molim vas da sve te probleme zapišete. Također ćete vidjeti i primjer jedne djevojke koja je uspjela izaći iz tog načina života i školuje se za krojačicu, pa možete zabilježiti i njena razmišljanja. Evo na linku bit.ly/djeci-rad možete pogledati film ili skenirajte QR kod. Dok gledate film, zaustavite prezentaciju. Vjerujem da vam se film svidi, odnosno da ste ga dobro mogli pogledati. Na koje ste probleme naišli, odnosno koje ste probleme zapazili? Podijelite svoja razmišljanja na Padletu, tamo možete zapisati kao na ploči, pritisnete i zapišete svoje odgovore. Možete utipkati ponovno link bit.ly/padlet2. Ili uslikajte QR kod pa to učinite preko tableta ili mobitela i zapišite s kojim se sve problemima ova djeca susreću. A neke od problema zajedno ćemo navesti. Prvi od problema je da ne mogu pohađati škole. Na taj način već su ugrožena i oduzeta im neka temeljna ljudska, odnosno dječja prava, to je pravo na obrazovanje, pravo na djetinjstvo, pravo na odlučivanje i izbor zanimanja. Također, uz to su povezani razni zdravstveni problemi, jer poslovi koje moraju obavljati često su opasni po njihovo zdravlje, bilo da udišu određene pare ili prašinu koja nije dobra, ili ih bole zglobovi od rada sa teškim alatima. I to dovodi do posljedice da već u njihovim 30. godinama ne mogu više raditi, već se za njih opet moraju brinuti njihova djeca. Znači, kako bi priskrbili za obitelj koja je siromašna, roditelji su bolesni, a nemaju zdravstveni sustav razvijen u toj državi toliko da oni mogu biti na bolovanju, već su njihova djeca opet prisiljena raditi i tako to sve onda ide u jedan začarani krug iz početka. Evo neka pitanja još za razmišljanje i refleksiju. Jesi li prije bio upoznat ili upoznata o ovoj temi, ovom problemu? Koje je tvoje mišljenje nakon gledanja ovog filma i nakon što si vidio ili vidjela sve ove podatke? I kako se mi možemo uključiti? Što mi možemo učiniti? Pa evo, na slikama već vidite da je obrazovanje ključno za svakoga. Kako djecu u razvijenim zemljama, tako i onim manje razvijenim. Prije svega možete cijeniti svoje školovanje koje imate. Educirati se, da li u školi ili na internetu ili u knjižnici,
i pronaći materijale o ovoj temi te govoriti o ovim problemima s vršnjacima. To se zove podizanje svijesti o problemu. Naime, kod nas možda nije dječji rat prisutan u velikom postotku i brojkama, ali se zna dogoditi da unutar siromašnijih skupina ili nekih etničkih skupina, kao što je primjerice romska skupina, je siromaštvo veći, problem je veći, te djeca umjesto da završe školovanje često jer moraju pomoći svojoj obitelji, prekidaju svoje školovanje i ne završe ga, što je problem i u našem društvu danas. Više informacija o tome možete pronaći na linku koju ću staviti na stranicu s linkovima i taj će vas link dovesti do stranice Romi.hr koji se bavi s ovom temom. Također jednu stvar koju svatko od nas može učiniti je više kupovati domaće, odnosno regionalne proizvode, proizvode koji su proizvedeni unutar naše zajednice, a ne kupovati ih u velikim trgovačkim lancima koji svoju radnu snagu ne plaćaju dovoljno, tako da su onda osobe koje rade u tim tvornicama primorane i svoju djecu već umjesto u školu slati nekamo na posao kako bi prehranili svoje obitelji. Tako da umjesto toga ne samo što ako kupujemo domaće ćemo poticati i potaknuti naše gospodarstvo, već ćemo na taj način evo i možda poslati poruku u tim velikim trgovačkim lancima da i rad ima svoju cijenu i treba ga platiti. I na kraju, voljela bih da svatko od vas ponovno podijeli svoje mišljenje s nama, bilo preko opet QR koda ili na linku bit.ly/padletideje2. Tu možete podijeliti na koji način biste se vi mogli uključiti, osim ideja koje sam ja navela. Postoji još raznih inicijativa, projekta i programa na internetu koje možda nisam spomenula, ali koje možete naći. Jedna od stranica koja se bavi dječjim radom je i stranica UN-a, odnosno UNICEF-a. Također imate i stranicu Međunarodne udruge rada. I sve sam vam te stranice stavila na linkove. A vi možete se tu još više educirati, pogledati još više materijala, pronaći u lokalnim vašim knjižnicama slikovnice, knjige ili priče o ovoj temi. Možete te naslove podijeliti s nama u Padlet ideje 2. Također možete zapisati i sve što ste vi naučili, što vam je na neki način otvorilo oči za ovaj problem i ovu temu. Ja vam se zahvaljujem na gledanju. I još vas na kraju samo pozivam da popunite upitnik o ovoj video lekciji na bit.ly/upitnik o videu, gdje ćete s nama podijeliti što ste naučili, kako vam se svidjela ova video lekcija, a također i neke od vaših navika. Ovdje su poveznice koje sam koristila i izvore. Zahvaljujem vam se svima. Doviđenja.